Dobrodošli na kanal gdje otkrivamo istine iza najvećih svjetskih misterija. Danas ćemo istražiti sve što se krije iza 5G tehnologije, od uzbuđenja zbog tehnološkog napretka do strahova o opasnosti za naše zdravlje, pa čak i kontroli uma. Što je 5G tehnologija? 5G mreža je najnovija generacija mobilnih mreža koja obećava bržu brzinu interneta, bolje povezivanje uređaja i gotovo trenutni prijenos podataka. Dok su 4G mreže omogućile rast aplikacija poput Ubera i društvenih mreža, 5G ide korak dalje i otvara vrata tehnologijama kao što su pametni gradovi, samovozeći automobili i napredne virtualne stvarnosti. Strahovi od zračenja i zdravstveni rizici. Pitanje zračenja i zdravlja je jedno od najčešće postavljanih kada je riječ o 5. generaciji mreža. Teorije zavjere kažu da 5. generacija koristi milimetarske valove, koji su, prema nekim izvorima, dovoljno moćni da prodru u ljudsku kožu, pa čak i u unutarnje organe. Ali evo ključnog dijela. Brojna istraživanja do sada nisu našla dokaze da 5G frekvencije predstavljaju veći rizik po zdravlje od 4G mreža. WHO i druge institucije navode da zračenje mobilnih mreža spada u neionizirajuće, što znači da nema energiju dovoljnu za oštećenje DNK, kao što to čine X zrake ili gamma zrake. Teorija kontrole uma i nadgledanja. Ova teorija tvrdi da 5. generacije mreže omogućavaju vladi i privatnim korporacijama da prate svaki aspekt naših života. Gdje smo, s kim razgovaramo i što radimo na internetu. Teoretičari vjeruju da 5. generacije tehnologija može omogućiti pametne ulice koje nadziru građane putem naprednih kamera, senzora i softvera za prepoznavanje lica. Neki čak idu korak dalje, tvrdeći da će 5. generacija emitirati tajne frekvencije koje će manipulirati našim mislima i ponašanjem. 5G i COVID-19 teorija. Ova teorija postala je popularna tijekom pandemije. Teoretičari zavjera tvrde da su 5. generacije mreže zapravo doprinijele širenju virusa COVID-19. Neki čak vjeruju da 5. generacije oslabljava ljudski imunološki sistem, čineći nas osjetljivijima na viruse. Međutim, stručnjaci kažu da ne postoji veza između 5. generacije mreža i virusa. Pandemija COVID-19 pogodila je i zemlje koje nemaju široko razvijenu 5G mrežu, kao što su Iran i Japan. Ko stoji iza teorija zavjera? Mnogi kažu da su glavne teorije zavjere o 5G-u osmišljene i širene putem društvenih mreža i pojedinih interesnih skupina koje žele profitirati od straha javnosti. Te platforme često potiču širenje lažnih informacija, jer strah donosi klikove i gledatelje. Što kažu znanstvene institucije? Brojne znanstvene institucije, uključujući WHO, navode da, uz trenutno poznate dokaze, nema razloga vjerovati da su 5. generacije mreže opasnije od drugih radiofrekvencijskih tehnologija koje koristimo svakodnevno. Prema njima, svi sigurnosni standardi koji se primjenjuju na prethodne generacije mreža također se primjenjuju na 5G i trenutno se provode dodatna istraživanja. Kako prepoznati dezinformacije? Jedan od načina da prepoznate dezinformacije je istraživanje izvora informacija. Ako neka informacija dolazi iz neprovjerenih ili anonimnih izvora, a prikazana je bez znanstvenih dokaza, postoji mogućnost da je riječ o dezinformaciji. Korištenjem provjerenih izvora možete razdvojiti činjenice od fikcije. Dodatno, društvene mreže poput YouTube-a i Facebooka rade na uklanjanju dezinformacija o 5. generaciji mreža i drugim teorijama zavjere. Istina o 5G mrežama je da su, poput svakog tehnološkog napretka, one često predmet spekulacija i strahova. Razumljivo je zašto se ljudi boje nepoznatog, ali važno je potražiti točne informacije i donositi informirane odluke. Dok uživamo u prednostima modernih tehnologija, naša odgovornost je osigurati da razumijemo stvarne činjenice. Razvoj tehnologije dolazi sa svojim izazovima i strahovima, ali na nama je da koristimo znanje i mudrost kako bismo oblikovali bolju budućnost. Hvala vam što ste gledali i ne zaboravite podijeliti svoje mišljenje u komentarima. Vidimo se opet uskoro, a do tada vi ste na kanalu Zemaljac. Veliki pozdrav svima!